jedan je prijedlog zaključka o domovima za starije osobe i poboljšanje palijativne skrbi za teško bolesne i umiruće osobe. Dakle, mi svi skupa smo jako svjesni, a posebno smo svjesni nakon zadnjeg popisa stanovništva, da imamo jedan trend sve starijeg stanovništva u ovoj zemlji. U europskim razmjerima smo jedna od država koja ima najstarije stanovništvo. Dakle, neki 23% stanovnika u Republici Hrvatskoj je starije od 65 godina. A u Zagrebu je to negdje oko 20%. Oko 160 tisuća ljudi, s time da taj trend raste. Između dva popisa narastao je za 3%. Znači od 2011. do 2021. za 3% je narastao broj osoba, naših sugrađana, starijih od 65 godina u Zagrebu. Osobe koje imaju 85 i više godina, imamo i 10% u gradu Zagrebu. Dakle, ova situacija i trend kojim smo suočeni, jednostavno zahtijeva da se više uloži u domove za starije i sve ono što je potrebno da starije osobe imaju jedan dostojan život. Tako da SDP će upravo tražiti to, da se razmotre sve mogućnosti, da gradonačelnik razmotri, oko gradnje novih domova za starije. Mi smatramo da bi trebalo minimalno jedan u zapadnom dijelu grada, jedan u istočnom dijelu grada, ali jednako tako da se vide mogućnosti proširenja postojećih kapaciteta u postojećim domovima, kako bi se onda akomodirali ti zahtjevi koji svakim danom su sve brojniji i brojniji.